Jerčeku, reći ćemo još samo da ćemo večeras na ovoj pozornici vidjeti 11 kulturno-umjetničkih društava, to je ono najbolje što imaju naši gradovi, koji su naravno se izborili na svojim gradskim smotrama kako bi nastupili večeras na ovoj koreografiranoj smotri folklora Zagrebačke županije. Kao što smo čuli od gospodina Zlata Herčeka, najbolje društvo odlazi na državnu smotru. A tko će biti najbolje društvo, o tome će odlučiti naš stručni žiri u sastavu doktorica znanosti Ivan Njemčić. Možemo pozdraviti naš žiri. Potom tu je diplomirana etnologinja Margareta Biškupić. I magister umjetnosti Bojan Pogrmilović. To je naš trojac, nadamo se da će imati težak zadatak, jer to je tako i u redu. A mi sada možemo krenuti. Pod rednim brojem 1 nastupa KUD Graničar iz Križa. Naziv njihove koreografije je Široka je Moslavina. Koreografkinja je Slavica Moslavec, umjetnički voditelj Hrvoje Vlašić, glazbena obrada Martin Zajec, glazbeni voditelj Tomi Špoljarić i kostimografkinja Vesna Savić. KUD Graničar. Thank you.